uskoro krećemo u ljetni džir, evo što donosimo. Bili smo na promociji leksikona najznačajnijih hrvatskih sportaša. Kojim su se zanatima bavili stanovnici antičke Salone? Na festivalu Zadar snova održana promocija knjige Nemoj me buditi. Zajedno smo uskoro, ostanite s nama. Dobar večer svima, sredina je tjedna, a dok čekamo još jedan vikend, skratimo vrijeme zajedno uz još jedan ljetni džir. 3, 2, 1, počinjemo! U Šibeniku je održana promocija leksikona najznačajnijih hrvatskih sportaša. Ovo vrijedno štivo prvo je takve vrste kako u Hrvatskoj, tako i u Europi, a među koricama nalazi se ukupno 686 biografija hrvatskih sportašica i sportaša, olimpijaca i neolimpijaca. U organizaciji Zajednice sportova grada Šibenika i Šibensko-kninske županije predstavljen je leksikon najznačajnijih hrvatskih sportaša svih vremena. Ova vrijedna i zanimljiva knjiga obuhvatila je važne sportaše koji su u hrvatskom sportu ostavili neizbrisiv trag. Kriteriji koji su bili osnovni kod kojih sam se mjerio radeći ovaj leksikon, punih 7 godina sam to istraživao, bili su Međunarodnog olimpijskog odbora i Hrvatskog olimpijskog odbora i njihove kategorizacije sportaša. Znači, svi sportaši koji su nastupali za hrvatske klubove od 1880. do 2019. Naravno, hrvatski klubovi su počeli tek nakon Prvog svjetskog rata se osnivati, a oni su i ostali prije su nastupali za bečke i talijanske klubove, ali su bili Hrvati, nastupali su u tadašnjoj Hrvatskoj, Slavoniji i Dalmaciji, tako da vidjet ćete sami tu ove kriterije. Zatim tu su navedeni sportaši koji nisu rođeni u današnjoj Republici Hrvatskoj, nego su rođeni na primjer u Sloveniji, Bosni i Hercegovini ili Srbiji, Mađarskoj, neki u Njemačkoj. Međutim, oni su vrlo zarano došli u Hrvatsku i počeli su nastupati za hrvatske klubove i sav svoj uspjeh duguju zapravo hrvatskim klubovima, tadašnjoj Republici Hrvatskoj, Socijalističkoj Republici Hrvatskoj, ovisi u kojem su periodu nastupali. Na ovim je stranicama svoje mjesto zaslužilo čak 700 sportaša. Počeo sam 2012. nakon olimpijskih igara u Londonu, kada su naši vaterpolisti osvojili zlato, a kako sam ja dobar sa Ratkom Rudićem, on mi je malo zezao da sad bi morao napraviti neki leksikon vaterpolista. Ja sam rekao, dobro, neću sad o vaterpolistima. Imali smo jednu knjigu, isto zlatna knjiga hrvatskog vaterpola, čini mi se tako se zvala. Onda smo imali i tu i Ratka Rudića, onda sam ja odlučio, s obzirom da je ta godina bila nekako zanimljiva, s obzirom da su naši susjedi, počevši od Srbije, potom uglavnom Srbije, ali bilo je čak i Slovenije i dva slučaja iz Mađarske. Iz njihovih novina sam pročitao gdje su svojatali naše sportaše. Pa su tako, recimo, mnogi naši sportaši koji su rođeni u Jugoslaviji, koji čak nisu nikada ni nastupali za njihove klubove, pa da imaju nekakvog argumenta reći da su oni, ne znam, srpski, mađarski ili slovenski sportaši, u svojim publikacijama prije Londona su navodili te stvari i to je bio meni neki okidač zapravo. Šibenik je bezbroj puta dokazao da je grad sporta i velikih sportaša, tako da je u leksikonu zapisano i 30 sportaša koji su na ovom prostoru ili započeli svoje karijere ili ostvarili vrhunske rezultate. Naravno, tu su braća Petrović košarkaši koji su dali veliki obol košarkaškom klubu Šibenka. Naravno, tu je i Stipe Krnčević, jedan naš prvi veslača koji je bio na olimpijskim igrama u Berlinu, tu je evo naš ovdje prezenter Perica Bukić, tu je Siniša Bilamarić, također naš veliki vaterpolista, tu je Danira Nakić, Žana Lelas koje su nastupale, Kornelija Kvesić, dobro, možda one nisu Šibenčanke rodom, ali to je taj bio kriterij
nastupanja za šibenske klubove. Imamo tu još, ne znam, pomenut ću ovog jednog iz Okla, Marijana Marića, koji je bio zrakoplovac veliki svoje vremeno, a čak je bio jedno vrijeme u Šibeniku živio, tako da je on djelomično, možemo to tako nazvati, i pripada šibenskom krugu. Jedan od njih je i Perica Bukić, koji je i prisustvovao promociji knjige. Šibenik je grad koji zaista se može podičiti sportašima koji su ostvarili svoje zavidne karijere, ali možda još i važnije je grad koji teško je naći sport koji u Šibeniku nema onako jednu ozbiljniju bazu, temelj, svi kolektivni sportovi i nogomet, i košarka, vaterpolo, odbojka, rukomet, veslanje kao tradicija, čitav niz borilačkih sportova i individualnih, i drago mi je da je ova promocija upravo evo tu u Šibeniku. Što reći, ja sam osobno kao predsjednik u jednoj fazi, pa poslije kao izvršni direktor Hrvatskog vaterpolskog saveza, inicirao dvije monografije. Jedna je bila Stoljeće hrvatskog vaterpola, gdje smo objedinili 100 godina povijesti hrvatskog vaterpola, druga je bila Zlatno desetljeće hrvatskog vaterpola 2007-2017, gdje smo u čak 6 navrata igrali finala svjetskih prvenstava olimpijskih igara, i mislim da se, obzirom da imamo takve velike rezultate, imamo se čime podičiti. Međutim, ipak s vremenom to pada u zaborav, i mislim da je ovo iznimna stvar, na neki način dati jedan ovakav prilog da ipak svi ti dosezi, svi ti vrhunski sportaši, da ostanu trajno negdje zapisani, zabilježeni. Svi zainteresirani ovu vrijednu knjigu mogu pronaći u knjižarama diljem Lijepe naše. I dalje smo u sportu. Pratili smo županijsko prvenstvo u plivanju održano na bazenu Kolovare. Na sva mjesta. Plivački klub Zadar i ove godine u svoje ruke preuzeo organizaciju županijskog prvenstva u plivanju naziva Ljeto 2020. Odaziv plivača po već ustaljenom običaju odličan. Svoj obol prvenstvu dalo je 150 plivača iz 3 plivačka kluba. Dupina iz Biograda, Zadarske Jadere te kluba domaćina. Plivalo se u 5 disciplina, od 50 metara noge slobodno i sve 4 tehnike, znači slobodno, leptir, leđno i prsno. Plivalo se u 7 dobnih kategorija, tako da su i oni najmlađi plivači koji su tek i proplivali ovo ljeto ili početkom ljeta i uspjeli sa nogama preplivati dionicu od 50 metara, također imali priliku nastupiti, kao i oni stariji, čak i naši aktivni natjecatelji sa 3 kluba koji se natječu i na državnoj razini zapravo. Rezultatima koja su sva 3 kluba sudionika iznjedrila, svi su zadovoljni. Što se tiče broja, Plivački klub Zadar imao najveći broj plivača, pa je stoga i broj medalja nešto veći, i Plivački klub Dupin također sa čak 50 članova je nastupio, pa i njihov ukupan broj medalja veći. Za Plivački klub Jadera je nastupilo 15-ak plivača, ali su imali jako velik broj zlatnih medalja, tako da čestitamo svim plivačima, posebno onim malima, a zapravo najviše nas veseli kad djeca koja treniraju samo ljeti kroz takav program i ljetnu školu plivanja napreduju toliko da uspiju pobijediti ostale iz grupe, odnosno iz kategorije, i dođu do medalje. To budu jako lijepe uspomene. Mnogo je djece koje se županijskom prvenstvu svake godine vraćaju, a svako novo natjecanje iznjedri i novu mladu plivačku nadu. Bude zapravo to tek kroz natjecanje uočljivo, jer trening nikad nije ista situacija kao što je natjecanje, i sva natjecanja su nam zapravo pokazatelj koliko djeca vole se natjecati, koliko imaju timskog duha, koliko su mali lavovi kad stanu na blok, tako da evo, više nam služi za to. Sva ovo ljetna plivačka natjecanja su okončana, od prvenstva Dalmacije preko državnog i županijskog i kao šlag na torti maratona preko Zadar. Nastavlja se sada ljetna škola plivanja, dok sredinom rujna sele plivači u zatvoreni bazen na Višnjiku. Mnogi od nas odrasli su na stripovima i pustolovinama svojih omiljenih crtanih junaka.
Posljednjeg dana mjeseca srpnja u Zagrebu je otvorena nova striparnica. Ljubitelji devete umjetnosti dobili su lokaciju u centru grada na kojoj će moći popuniti svoju kolekciju omiljenih strip junaka, a također i otkriti novitete u svijetu stripa. U samom središtu Zagreba, u blizini Kino Europa, nedavno je otvorena nova striparnica. Voditelj prodaje Slaven Gorički, od malih nogu zaljubljenik u stripove. A zanimalo nas je kako je sve zapravo i započelo i otkuda tolika ljubav prema stripu. Kad sam imao 5 godina, rođak mi je dao jednog Zagora, Noć užasa, i to je tako krenulo. Ja se zato zakačio za cijeli svoj život I to je to. Ljubav prema stripu kod Slavena traje gotovo cijeli život, a zahvaljujući stripovima proputovao je i mnoge zemlje svijeta. Kako sam uvijek volio stripove i kako sam uvijek to pomalo istraživao, kuda sve ide taj medij, i dosta sam putovao po festivalima u Italiji, Francuskoj, Engleskoj, Njemačkoj, Belgiji. Jednom tamo negdje 2004. sam se počeo baviti. Počeo sam za sebe skupljati originalne crteže i originalne stranice i stripova, pa sam onda sticajem okolnosti postao direktor i organizator festivala negdje 2008. i mi smo kroz festival 2017. počeli se baviti izdavaštvom, počeli smo izdavati svoje stripove i knjige, a već do tad smo napravili jako veliku broj i plakata različitih, i majica, i grafika. Također nas je zanimalo i kako je došao na ideju otvoriti striparnicu. Kad sam prošle godine vidio šta smo mi to sve napravili i šta sve imamo i šta ćemo sve objavljivati u narednim godinama i koliko programa kroz festival radimo, da su stvari ta tri festivalska dana jako, jako kratka za sve ono što mi možemo našoj publici ponuditi, a opet financijski nikad nije to tako super da se može festival rastegnuti na duže od 3 dana, onda smo jednostavno počeli tražiti neki svoj prostor i neku priliku da nađemo mjesto u kojem ćemo mi to sve moći ponuditi i pokazati i raditi različite programe, i da unutra imamo sva relevantna izdanja, i hrvatska i svjetska. Ponuda u striparnici je zaista raznolika i bogata, tako da će ljubitelji stripa moći uživati u bogatoj ponudi, a izbor im neće biti lagan, odnosno pred njima će biti slatke brige koji strip izabrati. Ako imamo izdanje naše udruge, tu su nam kao najjače aduti, kako da kažem, Usagi i Jimbo, po kojem će sad Netflix raditi animiranu seriju. Tarzan Bouncer, znači imamo Fibre, manje više sve što nije rasprodano, imamo jako puno Marvela i DC-a, pogotovo Batmana, imamo dosta američkog nezavisnog stripa, imamo jako puno plakata, grafika, Zagora, Dylan Dogova, tako imamo stvarno bogatu ponudu. Osim same striparnice, u planu su također i još neki projekti. Festival će biti ove godine od 25. do 27. rujna u Tvornici kulture. Opet, što je dobro, jer tvornica ima veliku terasu ispred, a onda jako je protočna, na jednu stranu se može ući, na drugu se može izaći, tako da već radimo na tome kako da najbolje odradimo ovaj nesretni dio oko korone, da i publika bude zadovoljna i da izlagači budu zadovoljni, da epidemiolozi budu zadovoljni i da mi budemo zadovoljni, tako da ipak na neki način prilagodimo svoj program postojećoj situaciji. Prema Slavenovom mišljenju, građani i dalje jako vole stripove i zadovoljeni sa količinom posjetitelja striparnice. Evo, ja sam jako zadovoljan. Hrvati, velika većina, zna šta je strip, a kako bih rekao, ne čitaju ga, neka mala manjina redovno ga kupuje, a u principu u Alan Ford svi živimo već 50 godina, tako da dosta smo tu ispečetirani što se tiče stripa. Nova striparnica uspješno je započela sa svojim radom. Pokazalo se da veliki broj građana i dalje voli stripove i ne sumnjamo da će mnogi primjerci koji se nalaze u ponudi bez problema pronaći svoje nove vlasnike. Četvrto izdanje Međunarodnog festivala suvremenog kazališta Zadar snova donio je u svom programu i promociju romana prvenca autora Marka Tomaša, koji je napisao djelo snažnog imena Nemoj me budit.
Željni drugačijih sadržaja, Zadrani su u velikom broju pohodili promociju knjige Nemoj me buditi. Autor Marko Tomaš publici je prepoznatljiv više po pjesničkom izričaju. Ipak upustio se u avanturu pisanja antiromana, kako ga nazivaju kritičari, u kojem nam kroz ispovjed glavnog lika omogućuje uvid u nekoliko dana njegova života koji prethode smještanju u ustanovu za psihičke bolesnike. Kao načelno je povod izlazak mog prvog romana koji se zove Nemoj me buditi, koji je objavila nakladnička kuća VBZ. Međutim, obzirom da se ovdje radi o festivalu suvremenog teatra, kazališta, ipak ćemo samo jedan dio posvetiti klasičnoj promociji, odnosno promoviranju te moje prve, zapravo zvanično objavljene proze, a veći dio vremena ćemo posvetiti nečemu što ja nazivam poetski kabare, zapravo nekakvom mom poetskom nastupu, čitanju pjesama i priči o nastanku tih tekstova koje ću čitati. Tomaš iza sebe ima niz vrlo zapaženih pjesničkih zbirki te publicističkog rada. Za prvijenac je izabrao formu psihološkog romana koji u sebi ima dosta lirike. Ovo mu nije prvi posjet Zadru, već je posjećivao grad pa ne čudi veliki odaziv na promociju. Puno sam rijeđe u Zadru nego što bih ja volio da budem, ali dobro, ako je to često da dođeš 4 puta u 10 godina, onda ćemo to tako shvatiti. Pa nemam pojma, ja stvarno možda i nisam pozvan baš da pričam o tome, ali uglavnom čini mi se s vremenom da, ne znam da li se radi samo o poeziji ili o načinu i nastupanja i pristupu stvari, načinu u kojima se priča i medijski predstavlja, ali definitivno posljednje vrijeme čini mi se da postoji oko svega toga da se stvara nekakva publika koja nije direktno vezana za samu književnu produkciju, odnosno nije sa takozvane književne scene, nego da se pojavljuje prava publika koja dolazi tu iz nekakvih svojih razloga, a koji su to razlozi, to bi valjalo njih pitati, a ne mene. Festival Zadar snova u nastavku donosi još 2 predstave te svečanost zatvaranja koja će biti upriličena 16. kolovoza. Već 9. godinu za redom održava se manifestacija starih zanata Antičke salone na Malom Glorijetu u Solinu. Tradicionalni zanati tako su ponovo živjeli premda na kratko, te i ove godine privukli mnoštvo Solinjana, kako starih, tako i onih najmlađih. Mnoštvo zanimljivih sadržaja i ovog ljeta donijelo je Dašak Antike u Solin. Kroz sajam antičkih zanata uprizoren je rad kovača, izrada antičkih suvenira, mozaika, a ukupnom ambijentu pridonijela je i prigodna odjeća poput toga. Radimo antički nakit, u principu nekakve male replike sa prirodnim materijalima koje vjerno mogu prikazati kako su se tada žene u doba antike odjevale, oblačile, kitile, na kraju krajeva koliko je to i tada bilo je važno ženama i ta prezentacija u društvu i na kraju ljepota tog nakita. Mi danas imamo primjere izložbe koja je bila i u Tuskulumu, u organizaciji Arheološkog muzeja u Splitu. Vrhunske izložbe, dakle naušnica iz zlatnog nakita koje nađem na području salone, stoga zaista možemo posvjedočiti da imamo što pokazati, da imamo zaista tu prebogatu baštinu koja nam na kraju krajeva svjedoči o prostoru kao salone koja je neiskorištena koliko bi trebala biti. Dakle, imamo čudo koje trebamo pokazati svijetu. Ovdje prezentiramo izradu mozaika. Znači, imamo razni materijal s kojim se mozaik radi. Imamo klještače, kič, nakovanje i tako prezentiramo kako se mozaik radi od materijala poput kamena ili gipsa koje se lakše obrađuje i lomi da bi mogla djeca s njim raditi. I onda djeca mogu nešto nacrtati na ovoj podlozi i onda tu složiti svoj mozaik i tako na taj način želimo prezentirati kako je to izgledalo i u antičko vrijeme, ali i kako se mozaik može i sad
koristiti i može biti jedan lipi izraz umjetnosti. To je vrtuljak i stari zanat je kovačnica sa drvenim igračkama koje su se koristili u to vrijeme, dakle za djecu. Ono što je najbitnije, to su ove male potkovice koje su pokazale se kao dobar brend u turizmu, da je originalan suvenir kojega može ponijeti svaki turista sebi doma, čak je funkcionalan, dakle em što se upiše ime, može služiti kao privisak na ključu i naravno uvijek da podsjeća tog dragog nam turista, gosta na ove lijepe provedene dane u Hrvatskoj. Cilj manifestacije je oživljavanje povijesti kroz kvalitetnu i autentičnu interpretaciju antičke baštine, a poseban naglasak je na edukaciji mladih i djece. Ja sam dakle u organizaciji turističke zajednice grada Solina. To je zapravo organizacija koja, dakle, kao što vidite, jako puno polaže na prezentaciju i na edukaciju najmanjih vezano za kulturnu baštinu i ovo bogatstvo Salone koje imamo ovdje, koje treba po mom mišljenju što više prezentirati, što više nekako približiti što djeci, što mladim ljudima, da se eto, zna zapravo koja je važnost i veličina ovoga što imamo ovdje. Osim što vidi kako se nekad radilo, kako se zabavljalo, dakle da nije bilo na struju, ono što je najbitnije danas, djeca nam misle, ništa ne radi ako nema struju. Ovo je primjer... Dakle, igračke koje su nekad igre koje se koristile u davna vremena. Dakle, na ljudsku snagu, čista fizika, čisti ljudski pogon. Evo, tu je, se vidi da to nije tako niti teško, to vrti dijete, vidite ga. Vrtim vrtuljak, ako ima jedno dijete, stavim u jednu košaru uteg pa da je ista težina. Je li ti zanimljivo? Pa je, volim to raditi, volim pomagati, tako. Da je bilo zanimljivo, ali i poučno, potvrdili su upravo oni najmlađi. A to su poslali u prijašnjim vremenima. Stari zanat. Svašta. Nema čega nema. Izrađivanje nakita, vrtuljak na snagu čovjeka. Što si ovdje večeras vidio, sviđa li ti se? Da. Vidio sam vrtuljke rimljanici koje je vidio ukrasiti kacigu. I vidio sam kolače i sve to. Izdanje ovogodišnjeg Solinskog kulturnog ljeta unatoč korona krizi iznjedrilo je bogat program događaja. Organizirali smo ovakve tematske večeri gdje možemo na određen način kontrolirati broj ljudi, gdje nije previše ljudi na jednom mjestu, kako bismo zaštitili zdravlje naših posjetitelja. Sajam antičkih zanata jedan je od događaja u sklopu manifestacije Romantika u Saloni, a Solinjane i goste njihovog grada očekuje još jedna večer u duhu stare Salone pod nazivom Antičke igre koje će se održati 21. kolovoza. Sada slijedi kratak reklamni blok. Vraćamo se uskoro. U organizaciji turističke zajednice općine Kali održana je radionica pletenja pramcobrana i bokobrana, sve u svrhu očuvanja ove tradicionalne vještine. Nije potrebno isticati važnost ovih proizvoda za sve pomorce, a svi izrađeni bokobrani nose oznaku kvalitete hrvatski otočni proizvod. Kako se ne bi izgubila tradicionalna vještina čvoranja konopa i ručna izrada bokobrana i pramcobrana, Ivan Longin demonstrirao je čitav proces izrade ove bitne brodske opreme bez koje se ne može. Bokobran je, evo on služi za brod, on se stavi sa strane da brod ne udri u kraj. A brk ili pramcobran, on služi za napred, da brod isto ne udari u rivu. Ovi ručno izrađeni predmeti imaju uporabnu i dekorativnu vrijednost i ujedno su zanimljiv suvenir. Navedeni predmeti nose markicu kvalitete hrvatski otočni proizvod, tako da je radionica ujedno i promocija ovog hvale vrijednog projekta. Ima dosta tih proizvoda u hrvatskom otočnom proizvodu. Ja sam dva ova. Ja sam brancobrane i pandule. Sam dao za hrvatski otočni proizvod. Danas se malo tko u Hrvatskoj bavi ručnom izradom ovih predmeta. Zamijenili su ih plastični, koji se ni po izgledu ni po kvaliteti ne mogu mjeriti s pravim od konopa. Ali dobra je vijest da se tradicijske vještine i zanati vraćaju u modu, pa tako sve više ljudi želi naučiti proces izrade. Treba nam konop, jedan od metra, i on se na polak stavi i onda ide se, i onda se na njega se veže, ovi se rasfilaje. Ne treba. Ona se raspilaju i ona se pravi i ona se
se veže sve kolo, da se napravi, da se napravi postava, da izgleda kao bokobran. Znači ovo je postava? Da, ovo je postava za bokobran. I onda se tejpom se veže da mi je glatko, da mi je lakše s iglom, jer treba nam igla. Igla ima svake vrste igle, za koju veličinu konopa. I onda se, evo možemo pokazati. Može, znači sa dosta konopa. Znači danas učimo kako se izrađuje bokobran. Bokobran, ne. Sad se učini pola vote, još jedna pola i to je sa vota. Kako ste rekli vota? Vota, je. Što to znači? To je uza. Uza? Da. Uza. Da. Tako se i brod veživa. Izvinite. Samo da. Jer mi treba dosta, mi treba mi treba mi 6 metara konopa, sad se provlači. Da. 6 metara konopa za ovo, jel? Za, samo za, jer ja na komade, ne može sve u jednom komadu, da, to, da, ima, normalno, to ide do prilike do 100 metara konopa, ne može to sve u jednom, nego ide, uzme 4 paša, to bude 6-7 metara konopa. Osim kao uporabni predmeti, vrijednost više u ručnoj izradi svakako je očuvanje tradicije i starih zanata. Nekoć nije bilo ribara ili mornara koji nije znao izrađivati ne samo bokobrane, već i brojne druge brodske predmete. Vremena se mijenjaju, ali tradicija ostaje. Kazališno-glazbeni festival Teatar pod zvijezdama po drugi put održat će se na splitskoj tvrđavi Gripe. Kazališne predstave renomiranih hrvatskih kazališnih kuća i vrhunski glazbeni program ove godine bit će u manjem obimu zbog pandemije COVID-a. Organizatori ovog mladog festivala nadaju se da će ova manifestacija postati splitska tradicija, a održava se od 22. kolovoza do 20. rujna pod zvijezdanim nebom. Teatar pod zvijezdama prošle godine imao odličnu posjećenost splitske publike. Ove godine organizatori predviđaju manji odaziv jer je broj ulaznica zbog epidemioloških mjera ograničen, a sva događanja unutar festivala održat će se uz propisane protupandemijske mjere. U nijednom trenutku nisam dozvolio da program pati zbog toga, ni zbog COVID-a, ni zbog financija, ni zbog stolica, ni zbog ničega. Čak smo pojačali program, 30% je bolji nego prošle godine. Znači velika stvar, cijela država bruji kuka o tome kako nema se posla od umjetnika, izvođača. Znam, svjesni smo toga da je sve to, međutim mi ćemo se pokušati pokriti sa ulaznicama, sa donatorima i sponzorima koji će nam tu pomoći. Bogati program festivala nada se Karaman privući će Splićane na dolazak, ako ne ove, onda iduće godine. Imamo 6 predstava i imamo 4 koncerta i za djecu jedan musical Mio Vuku koji ćemo kasnije na predstavi reći detaljno o samom programu. Program je raznovrstan, imamo za sve 7 do 77, stvarno smo se potrudili da bude jako kvalitetan, jako dobar program, što već, kad smo ga već polako pustili kao probni balon, bio je već interes veliki, s obzirom da znaju ljude da neće moći svi prisustvovati, ovim svi predstavama će biti prodano, jer gledali što je samo malo, kao smo ranije rekli. Posebnost ovoga festivala je bio koncept Theater and Clubbing, koji nakon predstava i koncerata omogućuje publici druženje sa glumcima i izvođačima. Ove godine taj koncept je ukinut da bi se ispoštovale epidemiološke mjere. To nećemo sad raditi ove godine samo zbog druženja, toga neće biti samo to maknuto je druženje. Mislim, ostaće biti druženje, ljudi će se družiti koliko hoće, ali neće biti u programu službeno. Raznovrsni program festivala u kolovozu skriva Vla Vla Vlajland kabare u režiji Ivana Lealeme i Ne daj se njofra kazališne grupe Elektrum. Za početak školske godine mališane će moći uživati u mjuziklu za djecu Mio Vuku, gdje Vuka u glavnoj ulozi glumi Bojan Jambrošić, a Crven kapicu Manuela Sforcan. Posebna poslastica ovoga festivala je predstava Udavače. Predstava se zove Udavače, govori o razlozima koje pojedince dovode do sudbonosnog da. Razlozi su poprilično
čudni, smiješni i zabavni. Tu je i poticaj za OPG i svašta još nešto. Glumi troje glumaca, moja malenkost, Jan Kereke, Šerna Rudnički. Tekst je napisao Matko Elezović. I evo nedavno smo gostovali u Kaštelima. I bilo je sve puno, bili smo oduševljeni mi i publika, a evo nadam se da će u Splitu biti još bolje. Smanjeni broj publike, razmak među sjedalima, izvedbe na otvorenom i smanjen kapacitet glumaca na samoj sceni, sve su to posljedice korona mjera. Oni ih prate u stopu, kaže Mate, a njihovim udavačama ne predstavljaju veliki problem. Mi smo navikli inače ljeti igrati na otvorenom, zimi je to malo drugačije, nekako je malo tužno kad je tako poluprazno kazalište, ali evo nekako se nadam da ćemo svi zajedno tu ovu situaciju što bezbolnije prebroditi svi skupa u smijeh i zabavu i da će ostati iza nas. Poznata je činjenica da se Dalmatinci vole žaliti, njima je uvijek najgore. O tome govori humoristična predstava Meni se čini da je meni najgore, u kojem igraju Ana Grujica Uglašić i Nadan Prodan Kovačević. Morala sam naći neke likove da budu naravno različiti, jeli? Ona iznajmljuje apartmane, šta je? Nada, što je nekako naša svakodnevnica, je udana, ima djecu i to. E, a kao nekakav kontrast takvom jednom tipu žene je, eto, Ana, žena koja sponzoruša, živi tako kod nekog svog ljubavnika. Ali u biti negdje, mi na kraju predstava zapravo saznajemo da su njihovi problemi slični, koliko god ona nama djelovale različite zbog različitog stila života i njih sami. Splićani i ove godine mogu očekivati Harija Rončevića, za čiji se prošlogodišnji nastup tražila ulaznica više. Ove godine za splitsku publiku priprema poseban koncert, pa će svoj uobičajeni program zamijeniti akustičnom gitarom. Akustični koncert, znači neće biti električne gitare, uglavnom znači akustika je, dvije akustične gitare, klavir, bubanj, bas. Malo onako intimnije, s obzirom na broj publike koji će biti prepolovljen. Eto, smatram da će i to biti njima jako zanimljivo i nama je jednako drago svirati ovako i onako. Ovako bogati raznovrsni program namijenjen je publici svih generacija, od 7 do 77, kažu organizatori. Ovogodišnji festival, iako manji nego lanjski, ne obećava manji spektakl. U Splitu upravo boravi druga grupa od 24 volontera koji su iz raznih krajeva Hrvatske došli volontirati na projektu Budi moja voda u organizaciji Saveza izviđača Hrvatske. Volonteri svaki radni dan uz pomoć radnika Hrvatskih šuma marljivo zalijevaju sadnice posađene u kampanji pošumljivanja požarišta Boranka. Kroz projekt Budi moja voda, u kojem sudjeluju volonteri, vjerojatnost preživljavanja posađenih sadnica podiže se na čak 70 do 80%. U Splitu trenutno borave 24 volontera koji su iz raznih krajeva Hrvatske stigli kako bi pomogli u oporavku prirode nakon nezapamćenog požara koji je zahvatio splitsko područje prije 3 godine. Kako su sušna razdoblja i nakon što smo posadili i preklani i lani, bile su suše, pa i na proljeće je bila suša, jednostavno smo evo osmislili projekt, znači u Zagrebu, u našem savezu su osmislili projekt, ishodili sredstva i evo doveli smo mlade ljude željne napredovanja naše zajednice da nam pomognu. Bavim se izviđačima evo 10. godinu i tu sam došla jer sam prije 2 godine sudjelovala u projektu Boranka gdje smo sadili sadnice i sad smo dobili europski projekt gdje trebamo te sadnice očuvati i zaliti, te imamo kao socijalne vježbe kako ono, razviti naša aktivnost s ljudima i družit se. Prijavio sam se na ovaj projekt zato što sam bio i na prijašnjem projektu s Boranka gdje smo sadili ova tu sadnice. Sad došli smo ovdje tu da vrši taj posao, zaliti to drveće, da bude sve naravno, da što je veća šansa bude da izraste. U Splitu je savršeno, malo iz Zagreba smo došli okupati se, uživati i naučili smo puno. Prošle godine sam bila na Boranci, tako da sam htjela još više pomoći tim drvcima koje smo prošle godine zasadili da izrastu što bolje. Među volonterima je i jedan vatrogasac koji itekako dobro razumije problematiku opožarenog područja. Ja sam inače preko 10 godina vatrogasac, dobrovoljac. Sudjelovao sam na nekim vatrogasnim akcijama gašenja požara u Sovni.
i zbog toga smo osvješteni koliko je bitno da ekosustav može opstati, a da ne bi došlo do degradacije staništa, kao što je ovdje došlo, onda je potrebno poduzimati ovakve akcije. Inače, sam student zaštite prirode u Karlovcu i zato mi je dodatno još jasno koliko je bitno pomoći prirodi u ovakvim situacijama. Iako su svjesni da žive u sve zagađenijem okolišu, mladi tome ne pridaju veliku važnost. U borbi za očuvanje okoliša, kako bi nastavili uživati u blagodatima prirode, ključno je da mladi postanu odgovorniji i ekološki osvješteniji, baš poput ovih vrijednih volontera. Dovoljno je, što kažu, jedna mala iskra da pokrene taj žar doprinosa ekologiji i, čujte, i mi se trudimo unutar svoje organizacije osvijestiti što više. A zahvalni smo na pomoći, znači nastavnom središtu civilne zaštite ovdje regionalnom, Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja, stanici Split, Crvenom križu, vatrogasnoj zajednici, znači i naravno civilnoj zaštiti na Mosinama koji nam u svemu tome pomažu. Ima još uvijek ono to, trudi se sad ono kad su bili ovi požari, naravno ono, na televiziji svako vidi to, ali još uvijek nisu dovoljno upoznati. Ja znam iz svog iskustva da kad nekome spomenem Boranku, kad nekome spomenem projekt ovaj Budi moja voda, većina ljudi nije upoznata s tome, ne znam o čemu pričam, pa se trudim to što više proširivati. Da volontiranje zahtjeva puno truda i discipline, potvrdio je koordinator projekta Budi moja voda, ali i volonteri. Na svakog jutra dolaze ovdje pod uputama struke iz Hrvatskih šuma, zalijevaju i to je ono što je bitno, znači da nauče naći sadnicu, prepoznati, pošto su to male sadnice, jeli, kad su bile posađene i još nisu ništa izrasle, nadamo se da će nakon ovoga izrasti. Prepoznaju ih, nađu ih u visokoj travi, zaliju, dobro ih zaliju na način kako im je objašnjeno. I to je to, a svake večeri imamo radionice vezane upravo i uz ekologiju, potrebu za sadnjom, potrebom znači za pošumljavanjem kao mjerom smanjenja efekta staklenika i globalnih klimatskih promjena i druge, recimo radionice koje su vezane uz njihovo sociološko povezivanje, uz upoznavanje grada Splita, sredine, kulture i svega ostaloga. Nosim na prtnjaču, pa zna biti teško kad tek napunimo vode, stane do 30 litara ako se ne varam, međutim nosimo manje pa onda se vraćamo napuniti i tako. Nije vam teško po ovom suncu, ipak radite nešto hvale vrijedno. Je, istina, još je rano i tako da je dobro. U protekle dvije godine izviđači i drugi volonteri kampanje Boranka uz pomoć Hrvatskih šuma diljem Dalmacije posadili su na tisuće stabala u sadnicama, sjemenu i žiru, što Boranku čini najvećom volonterskom akcijom pošumljavanja požarišta u Europi. U sljedećim minutama slijedi priča o Zadarskom mostu. Iako Zadrani ne idu za time, most je relativno mlada građevina. Imao je i svog pretka koji je nastradao u bombardiranju grada tijekom Drugog svjetskog rata. Danas ne možemo zamisliti odlazak u grad bez prelaska mosta. To je ipak poseban doživljaj. Mostovi nisu tek puke građevine, niti puka masa kamena, betona, željeza ili drveta kojim se premošćuje voda, u našem slučaju more. Mostovi su simbol života, ruke koje spajaju obale i ljude. Izgraditi most znači uljepšati svijet i učiniti korisno i dobro djelo. Srušiti ga znači oskvrnuti okolinu. Zadarski most jedan je od prepoznatljivijih nositelja identiteta grada. Prelaskom mosta nema nikakve sumnje, počinje grad. Nama danas, a s obzirom na to koliko nam znači, teško je povjerovati da je most relativno nova građevina. Prva spominjanja premošćivanja Zadarske luke sežu u 1906. godinu i to iz regulacijskog plana o širenju grada. Osnovni razlog tomu je naglo razvijanje novih kvartova Voštarnice i Brodarice, koje su do tada bile nenaseljene i građanima služile za lov i odlazak na izlete. Međutim, tamo su počele nicati ladanske vile, pokrenuo se život na obali suprotnoj od poluotoka i prometno povezivanje bilo je bitna stavka. Ova dva zadarska kvarta u to su vrijeme brojala oko 4000 stanovnika. Zadarska luka prvi put je premoštena tek 20. godina 20. stoljeća, točnije 1928.
Do tada poluotok je bio okrenut prema istoku i u njega se ulazilo kroz kopnena vrata. 1920. godine izgrađena je današnja ulica Jurija Barakovića i otvorena su današnja nova vrata. Preko mosta nastavila se izgradnja prema današnjoj ulici Stjepana Radića. Poštarnica se u to vrijeme intenzivno razvijala. Nastajale su tvornice svijeća, tjestenine i čokolade. Most je bio dug 153, a širok 7 metara. Imao je i kolnik i pločnik, a otvarao se na dijelu bližem poluotoku kako bi propustio ribarske brodice u luku. Mnogi će se složiti kako je kameni predak današnjeg mosta bio puno ljepši od nasljednika. Promet mostom i u ono doba bio je živahan. Prelazili su ga i automobili kojih je u Zadru bilo puno. Bogati građanski soj mogao je sebi priuštiti vozilo, grad je u to vrijeme bio bescarinska zona pa su se lako mogli nabaviti kvalitetni automobili za malo novaca, a i benzin je bio jako jeftin. Započelo je time još intenzivnije širenje gradskog života i izvan drevnih zidina poluotoka. Most je živio 20 godina, a onda su zapuhali vjetrovi fatalnog Drugog svjetskog rata. Zadar se od 1920. i Rapalskog ugovora nalazio pod talijanskom upravom, a kapitulacijom Italije 1943. u grad su ušle njemačke trupe. Zadarska luka nije bila od velike važnosti za Njemce u ovom dijelu Europe. Dalmaciju je bilo moguće opskrbljivati jedino morem, jer su sve ceste prema Dalmaciji držali partizani. U gradskoj luci stalno je bio velik broj njemačkih transportnih brodova, a saveznički zrakoplovi morali su ih napadati jer ipak bio je rat. Problem Zadarske luke bio je njen položaj. To je jedna velika uvala ukrožena gradom. Zbog takve vojne politike, američki i britanski zrakoplovi uvijek su bombardiranje vršili s velikih visina. Važno je bilo sačuvati svaki zrakoplov, preciznost je bila u drugom planu. Zato su smislili takozvano tepih bombardiranje. S velikih visina bacali su puno bombi. Krajem 1944. preciznost je bila cirka 500 metara lijevo-desno, a za Zadar to je značilo katastrofu. Jer kad je gađan veliki brod Mare Bianco privezan u luci, bombe su padale i na Novu Rivu, potpuno suprotni dio grada. Ni most nije zaobišla tragična sudbina. Nastradao je u posljednjem bombardiranju grada. Ispod mosta Njemci su skrivali splavi s municijom i to je presudilo mostu. 17. rujna 1944. Zadar je napalo 12 aviona koji su pogodili splav prepun municije. Eksplozija je bila strahovita. Dijelovi mosta letjeli su 900 metara u zrak, a padali su čak do predjela stanova. Postojao je još jedan splav s municijom kojeg su Njemci sami potopili kako ne bi dodatno naštetio njihovoj vojsci. U urbicidu Drugog svjetskog rata stradalo je toliko gradskog tkiva da obnova uništenog mosta nije bila prioritet. Tadašnjim poslijeratnim stanovnicima Zadra tako nije bilo nimalo jednostavno dolaziti s kopna na poluotok. Postojali su bar karioli, ali to je bilo nedovoljno. Privremeni pontonski most na bačvama od goriva pušten je u promet tek krajem prosinca 1949. Konstrukcija je bila sastavljena od drvenih dasaka na bačvama, a most se povijao i ljuljao na valovima. Nije bio na mjestu današnjeg mosta, već nešto dublje u uvali. Inicijator gradnje ovog mosta bio je dobri duh grada Zadra, Milorad Ignjatović. I ovaj most mogao se otvarati i hodati njime kad je bilo valova, bilo je vrlo izazovno. Neki su čak osjećali i morsku bolest. Čitave poslijeratne generacije upoznale su na pontonu sve čari koje krije ženska suknja. Most je bio od drva, a nije bilo teško probušiti bačve i fakinski viriti iz žablje perspektive u prolaznice na mostu. Početkom 60-ih odlučeno je da će se graditi novi most, ovaj današnji. Ponton je uklonjen 1961. a nekoliko mjeseci postojala su paralelno i dva mosta. Današnji most pušten je u promet 12. svibnja 1962. nakon tehničkog pregleda. Bila je to velika svečanost i na mostu i uokolo, gotovo čitav grad došao je svjedočiti povijesnom trenutku. Projektant je bio Vojislav Draganić iz Zagreba koji je projektirao i stari Maslenički i Zagrebački most mladosti. 160 tona čelične konstrukcije izgradila je Beogradska mostogradnja, montažu odradila Jugomontaža, a popločavanje zadarska tvrtka Alan. Varioci su dolazili čak iz Slavonskog Broda, čuvenog kombinata Đuro Đaković. Most počiva na 7 nosivih stupova i prema projektu trebao se i otvarati. Otvorio se samo jedan put tijekom tehničkog pregleda i nikad više kako se vidi na fotografiji Vicka Zaninovića.
Razlog tome bio je jedan od stupova koji se nije mogao zabiti u tlo do predviđene dubine. Udario je u stijenu i malo skliznuo. Zbog toga je povjerenstvo odlučilo da bi najbolje bilo da se most više ne otvara. Zbog toga objekt kao takav nikad nije dobio uporabnu dozvolu, tek onu privremenu, iako oko neotvaranja mosta ima još niz činjenica. Zanimljiv je i dio priče o utvrđivanju stabilnosti. Po prvi put most se ispitivao uz pomoć žive sile. Dozvano je 200 vojnika iz redova JNA koji su činili opterećenje. Čak su neko vrijeme istupali preko mosta kako bi se mjerila ulegnuća. S te strane nije bilo problema. Još je jedna zanimljiva crtica. Svojedobno je niknula ideja u sklopu jednog urbanističkog plana da se jazine spoje s uvalom Bregdeti. Prijedlog je izrađen, čak je izložena i maketa koju su građani sa zanimanjem razgledali. Da je ovaj plan usvojen, Zadar bi imao dva mosta. Jedan na mjestu sadašnjeg i jedan u visini veslačkog kluba Jadran s jedne i Perivoja Jarula s druge strane. Nekih današnjih građevina na Relji tada ne bi bilo. Bilo je i više rješenja kako osvijetliti most. Prva ideja bila je da se most osvijetli sa reflektorima sa nebodera ili sa muraja. Zatim da budu postavljeni kandelabri na samo jednoj strani, predlagani su bili jednostruki pa dvostruki jarboli s rasvjetnim tijelima. Na koncu, most je osvjetljen na rukohvatima. U Domovinskom ratu most su granate zaobišle. Tek neznatno renoviran čini najprometniji pješački prolaz Zadrana. Preko mosta se prolazi bez puno zastajkivanja, dok za turiste to pravilo ne vrijedi. Zadarski most je za mimoilaženje, ne za susrete. Gledali ste još jednu emisiju Ljetni džir. Lijepi vam pozdrav iz vrućega Zadra i gledajte nas i dalje. Ćao!